Raditi korektno jedan posao i biti priznat u svom okruženju, posebno u Republici Srpskoj, je vrlo specifično i dosta složeno, a raditi multidisciplinarno, inovativno i preduzetnički je skoro nemoguća misija. Ići brzo naprijed, ne miriti se sa postojećim, ne osvrćući se unazad, uz to još i potpuno slobodumno, samoodrživo, opstajati i napredovati je u najmanju ruku hrabro, neizvjesno i veoma naporno. Formula poslovnog uspjeha i razvoja je složena i u uređenim i stabilnim državama, a pogotovo u protivrečnom tranzicionom društvu, vremenu i životnom okruženju koje zovemo demokratsko. U opštem galimatija postoji bezbroj opasnosti i prijetnji, nerazumijevanja i laičkih meritora, primitivaca i neradnika, tvrdoglavih i sujetnih, nepouzdanih nevernih Toma i lakovjernika, daltonista i političkih diletanata, a sve to garnirano stranim dušebrizništvom i raznim mentorima. Iz dokumentarnih praktičnih iskustava akademika i njegovih specifičnih inovativnih razmišljanja i poslovnih poteza u raznim oblastima, okolnostima i situacijama, svako može izvući pouku, proširiti svoje poglede i eventualno se korigovati dok još nije kasno. Osnovni uslov je da se ne osvrće za lavežom svakakvih pasa, ako mu je strategija stići na samo njemu poznat cilj i time bar malo uspjeti u životu, djelujući u skladu sa zakonom, samostalno, čestito, pošteno, a sa malo prijatelja i novaca. I ovaj dokumentarni film je trag jednog svojevrsnog prometejstva za napredak i razvoj ukupnog društva Republike Srpske, a može se slobodno shvatiti i kao paradigma jednog vremena. Privatizacija, kao i nametnuti nam odbrambeno-otačbinski rat, koji Republika Srpska morala da vodi, u otežanim uslovima mentorstva, stranog faktora i tranzicionog vremena. Srbi i svi čestiti krajišnici, uspravimo se i odbranimo našu slobodu, našu vjeru, naša ognjišta i rodnu grudu. Mi se borimo protiv ustaških i islamskih fašista, protiv nečuvenih laži i međunarodne zavjere. Mi se borimo za vlastitu sudbinu i za istinu. Mi ne možemo izgubiti. Od sveukupne tranzicije jednog uređenog društva i sistema, kakav je bio u Jugoslaviji, morali smo se dobrovoljno kretati ka neizvesnim i mutnim vodama demokratsko-tržišnog okruženja sa svojim javno deklarisanim pravilima i tajnim namerama i strategijama stranih mentora. Dobroveče, poštovani gledalci. Dobrodošli u prvu emisiju Tranzicija VIKOM televizije. Moje ime je Miloš Pribić. Pošto je riječ o prvoj emisiji, prije nego što vam predstavim gosta i najavim temu večerašnjeg razgovora, dozvolite da nešto najprije kažem o samoj emisiji. Zašto naziv tranzicija i šta znači ta riječ? Riječ tranzicija dolazi od latinskog glagola transire, što znači prelaziti, a i od toga izvedena glagolska imenica tranzicija, što znači prelaz. Ukratko i malo konkretnije, tranzicija u ekonomskom smislu podrazumijeva prelaz ili prevođenje državnog kapitala u preduzećima u privatno vlasništvo i uspostavljanje tržišnih odnosa, u političkom smislu uvođenje političkog pluralizma ili višestranačja. To je ukratko, ali ne i sve. Promjene u svijesti ljudi predstavljaju bitan, ako ne i najbitniji segment sveukupne tranzicije u kojoj se danas nalazi Republika Srpska. Današnji akademik, vanredni profesor univerziteta Vinko Perić, kao patriota, vizionar, naprednjak i inovator, uvek sagledava nadolazeći problem i transcendentalno učestvuje u većini novih događaja. Ako ne javno, onda konspirativno. Jedini uslov je da aktivnosti ne prelaze crvenu liniju interesa Srpskog nacionalnog korpusa na Balkanu. U tom kontekstu sa Pantelijom Damjanovićem i Marijom Knežević u kafu u hotelu Bosna 1993. godine dogovorena je ideja o organizovanju privrednika na ovim prostorima, to jest u Republici Srpskoj. Izlobirali su i druge kolege i održali osnivačku skupštinu dana 9. oktobra 1993. godine u Banskom dvoru u Banjoj Luci. Skupštini Udruženja privatnih poslodavaca Republike Srpske je prisustvovalo preko 500 poslovnih ljudi iz Republike Srpske, gostiju iz vlasti, policije, vojske, i tako dalje. Na Skupštini je izabran i prvi predsjednik Pantelija Damjanović, a profesor dr. Vinko Perić i profesor dr. Marija Knežević su tada izabrani za potpredsjednike. Među mnogobrojnim aktivnostima udruženje je prioritetno davalo maksimalnu ekonomsku i drugu podršku tadašnjoj vojsci i policiji Republike Srpske i vršilo pripremu i osposobljavanje sa vlastima za nadolazeći posleratni tranzicioni proces kada je u pitanju privatizacija državnog kapitala Republike Srpske. Udruženje je 1994. godine pokrenulo i isfinansiralo strategiju privatizacije Republike Srpske. U Banja Luci danas beležimo konferenciju za štampu Udruženja privatnih poslodavaca Republike Srpske, a povod je objavljivanje knjige Strategija privatizacije u Republici Srpskoj. Privatizacija društvenog kapitala u Republici Srpskoj je nezaustavljiv proces u koji treba unijeti više reda i sistematičnosti i kome treba pristupiti nakon završetka rata. Čulo se pored ostalog na današnjoj konferenciji za novinare organizovanoj povodom objavljivanja knjige Strategija privatizacije u Republici Srpskoj. U ovoj knjizi su sabrana iskustva vezana za privatizaciju u nekim istočnoevropskim državama, Češkoj, Slovačkoj, Rusiji, Mađarskoj i drugim. Naša želja je da se unese što više reda, sistematičnosti, postupnosti i slično u jedan društveni proces koji je započet. Naš interes nije da budemo srećni i bogati u siromašnom okruženju, već naprotiv. Mi želimo bogatu srpsku državu u kojima će biti mjesta za sve one koji žele da rade. Dakle, za sve one ljudi koji hoće da stiču kapital na pošten način, da ga ulažu i da ga usmjeravaju ono što daje profit. U svakom slučaju podrazumijeva se da i mi ne možemo imati profit ukoliko ne stimulišemo i plaćamo one koji rade taj posao. Predstavnici Udruženja privatnih poslodavaca Republike Srpske smatraju da je neophodno donijeti propise o njihovim obavezama, porezima i drugim davanjima, te da oni koji ne izvršavaju svoje obaveze ne mogu uživati njihovu zaštitu. Inače, ova knjiga je kompromis između iskustava što u oblasti privatizacije nude bogate države i htenja onih društava koja tek treba da urede svoje vlasničke odnose. Jedna je od ocjena današnjeg skupa, po kojoj je vlada i Agencija za privatizaciju 1996. godine na čelu sa direktorom, profesorom doktorom Aleksom Milojevićem i njegovim savjetnikom, profesorom doktorom Vinkom Perićem, započeta prva posleratna privatizacija društvene privrede Republike Srpske, a može se reći i druga, ako privatizaciju jugoslovenske privrede sa Antom Markovićem računamo kao prvu. Vaša informativno-komercijalna mreža radio i televizijskih stanica. VIKOM radiotelevizija Banja Luka. Ovo nije projekat reforme, ovo je projekat temeljne društvene i ekonomske promjene. Ovo je najdublja promjena sistema koja je prirodno da takav i izaziva i otpore i nesporazume. Današnjim danom mi izvršavamo i obavezu prema Narodnoj skupštini preuzeti na junskom zasjedanju kada smo obećali da ćemo prvu besplatnu podjelu državnog kapitala izvršiti u vremenu od oko 3 mjeseca. Za ovaj dio srpskog naroda ovo je dan međaš. Danas je početak kraja komunističkog puta dugog skoro 50 godina na kojem se ovaj dio srpskog naroda našao bez svoje krivice na bazi falsifikovanih izbora. Ovo je početak kraja jer je ovo tek prva besplatna podjela, ovo je tek početak procesa privatizacije kojeg ćemo ubrzano nastaviti. Znajući koliki značaj ima promjena oblika svojine za naš opstanak i razvoj, odabrali smo model brze i što potpunije privatizacije zasnovano na besplatnoj podjeli državnog kapitala stanovništva. Okolnosti u kojima to radimo krajnje su nepovoljne. Za mnoge ovo je zbunjujući i neočekivan rezultat. Na olimpijskim igrama 1968. godine američki skakač Dick Fosberg preskočio je suprotno svim pravilima prvo glavom pa tijelom i to na traške. Skok mu je priznat i od tada na olimpijskim igrama ništa nije više bilo kao prije. Rezultati su se povećavali, a metodi njihovog postizanja su se mijenjali. Privatizacija u Republici Srpskoj mnogo podsjeća na ovog hrabrog gospodina Fosberga. Mi nismo mogli da slijedimo rašireni doktrinarni pristup o makroekonomskoj, društvenoj, pravnoj i političkoj stabilizaciji kao uslovu obavljanja privatizacije, jednostavno zbog toga što je to nemoguće postići. Naš pristup je drugačiji. Umjesto obezbjeđenja povoljnog ambijenta za privatizaciju, što je, da ponovimo, nemoguće ostvariti, mi smo se odlučili da privatizaciju kao osnovu novog izgradnje, novog društvenog i ekonomskog poretka. Dakle, da privatizacijom stvaramo novi društveni ambijent. Kvalitetna privatna svojina je osnova najpotpunije genetske izmjene društva. Mi smo se odlučili da to što prije i što potpunije ostvarimo. Odlučili smo se ne da mijenjamo ambijent na bazi stare svojine, nego obrnuto, mijenjati svojinu da bi se mijenjao ambijent. Državna, društvena, partijska svojina slabi i kvari ljude i narode. Privatna ih jača. To je upravo novi ambijent nezavisnih i uspravnih ljudi na kojoj osnovi će izrastati nova i drugačija demokratija, drugačije će se definisati i ostvarivati interesi naroda i drugačije će se uspostaviti odnosi sa drugima. Ovo je najpotpuniji projekat mira. Narod koji za svoju podlogu stekne racionalnu privatnu svojinu teško se odlučuje na konflikte. Zbog toga je obavljanje kvalitetne privatizacije na ukupnom prostoru Bosne i Hercegovine u oba entiteta predstavlja najpouzdaniju osnovu trajnog kvalitetnog mira. Zahvalni smo međunarodnoj zajednici na njenoj podršci, posebno na opredeljenju obavljanja privatizacije na entitetskom nivou. Tu odluku međunarodne zajednice tumačimo kao iskrenu namjeru da na ove prostore dovede i učvrsti trajan mir. Mira će biti onoliko koliko narodi budu raspolagali vlastitom imovinom. Zajednička imovina uvijek izaziva svađe, a privatna jača poštovanje drugog. Naše komunističko iskustvo dovoljno svjedoči o neprekidnosti društvenih zategnutosti na državnoj društvenoj svojini, koja je vjerovatno nemali dužnih konflikta za kojeg se nadamo da je trajno iza nas. Današnjim danom mi okrećemo leđa državnoj, društvenoj, partijskoj svojini koja nas je odvojila od svijeta i dovoljno siromašila. Istovremeno otvaramo vrata tržišne privrede i građanskog društva i ništa neće biti kao što je bilo. Privatna svojina je nova osnova društvenog i privrednog razvoja, osnova novih odnosa sa svijetom. Stojimo pred nimalo jednostavnim zadatkom da nađemo svoje mjesto u uspješnoj zajednici velikih i malih naroda, nadajući se da nećemo biti manje uspješni od drugih. To nije izbor, to je nužnost. Da bi se preživjelo, mora se sa svijetom. Kvalitetna, korporativna, privatna svojina, kojoj u našem projektu privatizacije težimo, nadamo se da će nam olakšati naše uključenje u svijet. Danas je početak prve podjele iznosa od 299 preduzeća, trgovine, ugostiteljstva, građevinarstva, zanatstva i saobraćaja. To je tek prvi korak na putu koji nas dalje vodi. Nadamo se da ćemo ubrzo, umjesto današnjeg učešća privatne svojine ukupno od oko 8%, ubrzo možda i za pola godine stići do nivoa od 70-80%, tamo gdje se danas nalaze mnoge istočnoevropske do jučerašnje komunističke zemlje. Time bi značajno nadoknadili naš dosadašnje vremensko zaostajanje iz razloga koji su nam svima poznati. Istovremeno, danas izražava nesebičnu zahvalnost, zadovoljstvo, što smo u stanju da održimo povjerenje građana koji su nam ukazali. Mi ističemo da je ovo već novi tip države koja uspostavlja nove odnose sa svojim građanima, zasnovane na međusobnom povjerenju i obavezama. Neka živi Republika Srpska, neka žive projekti promjena. Najprije da se zahvali direkciji u ime Srpske demokratske stranke, čija je ovo osnova u programu, zatim u ime Narodne skupštine Republike Srpske i ime vlade što je zaista u kratkom roku i u izuzetno teškim uslovima pod svim mogućim pritiscima i sa strane i iznutra završila ovaj prvi dio poslova koji su izuzetno složeni i teški, posebno ako znamo da još uvijek živimo pod pritiskom i ideološkim uticajem komunističke svijesti. Nadam se da je ovo danas novi period u razvoju Republike Srpske, nadam se da je ovo novi period i u razvoju i ostalim dijelovima gdje živi srpsko stanovništvo i zaista smatram da se nalazimo na jednoj revolucionarnoj prekretnici gdje moramo mijenjati sebe i sve oko sebe. Činjenica je da je svojina uvijek bila temelj i ekonomskih i političkih kretanja i zbivanja, ali ovo danas je nešto novo. Ovo je svojina koja će imati svoga titulara, znaće se čije šta, a ne kao dosta što smo imali državnu, društvenu, ne znam nija kakve sve vrste svojine. Znači ulazimo u jednu novu fazu istorije srpskog naroda, posebno na ovim prostorima zapadno od Drine. A zahvaljujući svega prije ovim vrijednim i marljivim ljudima iz direkcije koji su ovaj posao obavljali ne pitajući za cijenu i odričujući se mnogo svog slobodnog vremena, trudeći se da zaista ispune sve rokove koje su dali, iako tada ni mi sami nismo vjerovali da će ti rokovi biti ispunjeni. Želimo mnogo uspjeha i što prije u drugi krug privatizacije. Nakon javnog izvlačenja Direkcija za privatizaciju i razvoj Republike Srpske prosledit će spiskove preduzećima koja su dužna da u roku od 60 dana obaveste sve deoničare o deonicama koje su dobili u tom preduzeću. Poštovani gledalci Vikom televizije, dobroveče. Povodom skupštinske rasprave o reviziji privatizacije, Udruženje privatnih poslodavaca Republike Srpske smatra da je glavni problem u nekvalitetnoj strategiji privatizacije koja do danas nikada i nigdje nije analizirana. Podsjećamo građane na prvu strategiju privatizacije koja je sa svih aspekata dobra i u kojoj su svi građani Republike Srpske imali veoma vrijedno suvlasništvo nad privrednim subjektima. Zašto to nije odgovaralo nekim mafijaškim političkim krugovima, to je drugo pitanje. Ali je ta vrsta poštene privatizacije na čelu sa profesorom doktorom Aleksom Milojevićem bila odlična. O tim temama razgovarat ćemo u ovoj emisiji i u narednim emisijama. Večeras u prvoj emisiji razgovarat ćemo o procesu privatizacije državnog kapitala u preduzećima Republike Srpske u gaonom kamenu sveukupnog procesa privatizacije. Zbog toga smo u goste pozvali gospodina Rodolju Bađukanovića, direktora Direkcije za privatizaciju, gospodina Stojana Todorovića, direktora državnog preduzeća Metal iz Gradiške i gospodina Vinka Perića, predsjednika Udruženja privatnih poslodavaca Republike Srpske. Dobroveče svima i dobrodošli. Dobroveče. Prije nego što počnemo sa razgovorom, poštovani gledalci, da vam kažem da se ova emisija emituje uživo iz studija Vikom televizije u Gradišci i da vi također možete da učestvujete u ovoj emisiji postavljanjem pitanja o privatizaciji. Gospodine Đukanoviću, prošlog mjeseca, negdje čini mi se sredinom, prošle su 3 godine od osnivanja Direkcije za privatizaciju. Idućeg mjeseca navršit će se također 3 godine od kako je Narodna skupština usvojila paket od 8 privatizacionih zakona. Proces privatizacije ulazi u 4. godinu. Možete li ukratko dati ocjenu onoga što je u te 3 godine urađeno? Jednu kratku rekapitulaciju, čisto radi posjećenja gledalca. Ovako, ono osnovno što je trebalo nama da se dogodi, to je privatizacija. To je moje mišljenje i to je reforma koja je zaista ključna da bi se u buduće krenulo, znači bolje, da bi u budućnosti počeli da vladaju zakoni tržišta i da bismo se znači prestrojili i da bismo savladali, da bismo ušli u tu tranziciju. Privatizacija je pokušavana i prije ovih ratnih događanja, to je bila ona poznata privatizacija Ante Markovića, ona nije naravno uspjela, pa je onda bila privatizacija po zamisli tadašnjeg direktora direkcije AC Milojevića i rukovodioca, znači, projekta privatizacije profesora doktora AC Milojevića. Međutim, ona također nije uspjela. Ovaj treći projekat je na dobrom putu da u potpunosti uspije sad za sad. To zaista dobro teče, dobro ide. Mi smo evo već došli u, znači završili smo sa vaučer ponudom. Ulazimo u ove druge faze obaveštavanja, znači izračunavanja i verifikacije rezultata vaučer ponude. znači u dobroj mjeri se podmaklo. Doneseni su svi ovi zakoni koji su temelji znači procesa privatizacije, a temeljni zakon je zakon o privatizaciji, vi ste to i sami rekli, zakon o privatizaciji državnog kapitala u preduzećima. Zatim je donesen i zakon o privatizaciji državnog kapitala u bankama. A znači one idu banke, to je sad nešto posebno, one idu znači i po posebnom zakonu i to će voditi Agencija za bankarstvo, iće preko Ministarstva financija, a stanovi će također ići u jednom posebnom postupku. Znači privatizacija u svakom smislu napreduje i ide, mi se prestrojavamo i mislim da imamo i vladu i ljude i sve ostalo potrebno da na jedan dobar način provedemo ovu reformu. Gospodine Todoroviću, vaše viđenje procesa privatizacije u Republici Srpskoj? Što je gospodin Đukanović rekao, ovaj proces traje dosta dugo, godine. Onaj ko nije upućen u suštinu, problematiku procesa tranzicije, privatizacije do kraja, a ja spadam među te, smatra to neopravdano dugim procesom. Međutim, kako je proces privatizacije i one aktivnosti sve koje su trebali obaviti vezano sa tim odmicao vremenski, shvatao sam da zaista nije lako provesti taj proces, a i tuđa iskustva koja su već prošle ove faze, uče nas da tu ima jako mnogo objektivno teškoće, jako mnogo posla. Naša nezgoda, rekao bih, je to što smo imali jedan program, pa drugi program, o čemu je gospodin Đukanović govorio, pa je to napušteno da bi se konačno zadržao na ovom koji je u fazi realizacije. No i pored svega, pored moga nastojanja da budem objektivan, ja ipak smatram da taj proces je morao da dalje odmakne, da bi morao da ide i sada brže, jer ne vidim valjanih razloga za toliko odugovlačenje, jer u stvari mi smo tek zakoračili u suštinu tog problema i tek je počelo nešto da se konkretno radi. Ono što je privatizovano do sada, to je nekoliko ovih manjih preduzeća do 300.000, malo je ozbiljnijih preduzeća koja su do sada privatizovana. Vjerovatno ima zato određenih razloga, ali mislim da se na tom planu moglo više učiniti. Evo, ja sam u prilici da i gledaocima VIKOM televizije, koje usput i pozdravljam, saopštim da je preduzeće Metal u ponedeljak, dakle 28. ovoga mjeseca, na licitaciji. Ja inače nisam veliki optimista da će ta privatizacija ići ni brzo, ni lako, ni onako kako je zamišljena. Nisam prije svega radi toga što su preduzeća u dosta teškoj situaciji, ekonomski u teškoj situaciji, što oni potencijalni kupci, a njih neosporno ima, negde manje, negde više, ipak svoju računicu gledaju na prvim licitacijama. Ja sumnjam da će se iko pojaviti u slučaju Metala, a i u mnogim drugim. Čekat će se druga, pa vjerovatno i treća, kada će doći do sniženja početne cijene. Dakle, proces privatizacije mora da se nastavi, mora da se ubrza, jer je to imperativ vremena, imperativ oporavka privrede koja je u stanju u kakvom je, a to je izuzetno teško. Gospodine Periću, iz ugla privatnih poslodavaca, kakve su ocjene procesa privatizacije u Republici Srpskoj? Pre svega, svaka privatizacija mora u sebi da sadrži bolnih trenutaka, tačaka, i nema nijedne idealne. Znači, kad posmatramo cijeli tranzicijani proces istočnoevropskih zemalja, koje su mnoge od njih od nas podmakle, svaka je imala svojih problema i, kako ja to kažem, uspjela, ove dvije prethodne nisu uspjele, najmanje loša. Ovako jeste. Svi se slažemo ovdje da je u pitanju vrijeme, da treba je uraditi što prije. Ja bih dodao još faktor vrijeme kao cijenu kad je kalkulišemo u životima preduzeća, kompanija, firmi, da ne govorim i u našim životima, je i suviše skupo i mislim da sa faktorom vremena ne računa možda jako mali broj u okruženju u kome živimo. Znači, faktor vrijeme. Mi sa stanovišta privatnih poslodavaca, sa stanovišta preduzetnika, znači zdrave privrede Republike Srpske, Želimo iz još jednog razloga da se to što prije završi. Bez obzira kako, znači da imamo poslovnog partnera. Znači, s kime ćemo da sarađujemo, da radimo, sasvim normalno poslujemo, da imamo svi interesa, a samim tim interes najviše ima i znači, budžet Republike, odnosno okruženje u kome mi svi živimo i radimo. Evo, gospodine Đukanoviću, čuli smo primjedbe. Proces privatizacije treba ubrzati, odnosno kasno. Možete li reći zbog čega kasno? Ja koliko sam upoznat, to je bilo i nekih stvarno objektivnih razloga za zakašnjenje. Pazite, bez namjere da kritikujem prethodno rukovodstvo, ali odmah da kažem da sam ja našao svega pola pripremljenih programa preduzeća. Odnosno, svi programi su došli, međutim, u njima je bilo mnogo nedostataka i pravni tim i tim za pripremu, timovi znači iz projekta direkcije, odnosno iz Direkcije za privatizaciju, našli su tu mnogo nedostataka, propusta, sve to moralo se konstatovati da bi preduzeće, ako ide u privatizaciju, da bi išlo sa ukazanim, odnosno konstatovanim nedostacima. Znači, svega pola od tih preduzeća, znači, programa je bilo kompletno. To je ovako jedan moment. Drugo, mislim da je mali broj licitacija i mali broj termina za ovo vreme, da je, znači, malo toga bilo. Ja sam povećao broj licitacija i broj termina, znači broj licitacija na svakom terminu i broj termina. I u svakom licitacionom mjestu u Republici mjesečno će se održati najmanje po jedan termin će biti, po jedna licitacija, odnosno jedna prodaja. Licitacija ili direktna prodaja, a u Banja Luci po dve. Znači idemo, evo to je jedna novina, znači da i to je jedan moment što ukazuje na to da će to od sada po buduće ići brže. Drugo, prihvatamo zakonsku normativu koja je do sada urađena, a u međuvremenu, znači od sada pa nadalje, otklanjamo u hodu ono što je bilo propusta, što se tiče normative, pravne normative. I idemo napred. Uključujemo javnost što je više moguće, u sve to je o naše licitacije sad snimaju i kamere, prisutna je javnost do kraja, sve više i više je građana koji to slušaju i prate. Znači ide javnost, uskoro će biti informacija za skupštinu, znači da bi se i tim putem javnost više uključila. Savjet za privatizaciju, vladin savjet za privatizaciju, također je svake nedelje se održava, pres konferencije i moje prisustvo i nekih od mojih savjetnika. Dakle, ta javnost i transparentnost, što je osnovni princip procesa privatizacije, on se poštuje. Dobro, ovdje mislim da je to sada i nebitno, nije toliko bitno, ali znamo da je bilo objektivno, moralo je dolaziti do produženja određenih rokova, na primjer kod registracije produžavani su rokovi, kod ulaganja vaučera također su produžavani rokovi, još kod nekih situacija, ali molim, proces privatizacije, to se svi slažu, treba ubrzati. Vi ste već napomenuli načine na koje će se to uraditi. Slažem se u potpunosti da ga treba ubrzati i na tome radi. Jasno. Gospodine Bađukanoviću, vi se na dužnosti direktora Direkcije za privatizaciju nalazite nepuna 2 mjeseca, je li tako? E sad, obično biva kad neki čovjek dođe u neku sredinu, novu sredinu. On sobom donosi i neke novine, neke nove ideje i neke promjene. Da li će biti nekih promjena u Direkciji za privatizaciju kao organu uprave? Da, da. Pa pazite, ja sam gotovo više od pola svog radnog vijeka proveo radeći u organima uprave i upravnim organizacijama. A Direkcija za privatizaciju je jedna od upravnih organizacija definisana, znači, zakonom o privatizaciji. I to je nešto, da kažem slično, na primjer, upravi prihoda ili geoupravi, to je ta upravna organizacija. Ja prije svega mislim, i to je moja ideja, da se u upravnoj organizaciji, znači u direkciji, u potpunosti urede odnosi, da se tamo tačno zna ko šta radi, da se napravi jedna dobra organizacija rada, jer mi u svakom smislu i gotovo uvijek smo padali na toj organizaciji, mislim, neću reći kao narod, nego kao države na ovim prostorima. Znači, organizacija nije bila dobra, po mom mišljenju ja u tom smislu mijenjam direkciju. Direkcija kad bude dobro organizovana, kad se u njoj bude znalo šta su to podprojekti, odnosno timovi, ko su vođe tih timova, ko kome odgovara, ko je kome nadređen, ko je kome podređen, ko je nižeg hijerarhijskog nivoa, ko je višeg, ko odgovara zašto i tako dalje, onda ja mislim da će i proces brže i bolje da ide. To je ovako jedna od ideja koju sam ja donio. Neke od tih sam nabrojao da treba povećati broj termina i broj, znači, licitacija, da to treba ići ubrzano, eto, to je to. Jeste. Dobro, proces privatizacije uslovno se može podijeliti u tri segmenta. Privatizacija preduzeća vrijednosti do 300.000 konvertibilnih maraka koje se privatizuju javnim nadmetanjem na licitaciji. Zatim preduzeća vrijednosti iznad 300.000 konvertibilnih maraka koja se privatizuju putem vaučer ponude. I treći segment je preduzeća od strateškog značaja koja se privatizuju po posebnim programima koje usvaja donosi vlada. I sad također ukratko, šta je u svakom od ovih segmenta do sada urađeno i ocjena toga što je urađeno? Pa je ovako, to je taj, ovo do 300.000, to je taj takozvani pilot projekat, znači to su ona preduzeća koja su bila do 300.000, oni su prodavani na licitacijama ili u direktnim prodajama. I do sada je prodato 99 takvih preduzeća, 27 je preduzeća koja su prodata na licitacijama ili direktnim pogodbama, to je ova preko 300.000 maraka, i 2 preduzeća su prodata na tenderima i još 2 tendera su u toku. Prodata su, ali su tenderi još nisu dovršeni, možda dođe eventualno do odustajanja kupaca ili nešto tako. Uglavnom, evo ja imam tačno egzaktne podatke i o tome koliko je zato uknjiženo na račune direkcije, pošto je direkcija ovlašteni prodavac državnog kapitala. Mi smo i otvorili račune kod nekih banaka. Uknjiženo je 33 miliona konvertibilnih maraka. Od toga... To je u kešu, je li tako? Nije to u kešu. Ne u kešu? To je ukupno. To je ovako, možda izgleda simbolično. Od toga svega 4,5 miliona je u kešu. Sve ostalo je u staroj deviznoj štednji. U kuponima stare devizne štednje. U kuponima stare devizne štednje. Dobro, vaučer privatizacija. Dokle se tu stiglo? Pa evo, ja sam malo u svom uvodnom izlaganju rekao sam da je vaučer, privodimo kraju tu vaučer privatizaciju, znači u toku je izračunavanje, verifikacija i obaveštavanje građana, PIF-ova i preduzeća i centralnog registra o tome. Građani se obaveštavaju o tome koliko imaju akcija i kolika je nominalna vrednost akcija i koliko je njihovo učešće u procentu, odnosno procenat učešća u osnovnom kapitalu preduzeća. PIF-ovi također obaveštavaju se o istom što i građani, znači procenat učešća u osnovnom kapitalu preduzeća, i obaveštavaju se o broju i nominalnoj vrednosti akcija, to je ono što se zove PIF-ova aktiva. Preduzeća se obaveštavaju o tome koji su građani kod njih uložili, koja je vrednost akcija, koji su PIF-ovi uložili kod njih i koliko oni učestvuju. Dakle, ukratko rečeno, taj proces se polako finalizuje i dolazi stvarno negdje za to. Da, da, taj proces se privodi kraju, izvršene su generalne probe i to ide sad. Ovo je samo jedna generalna ocjena. Sada ostaje privatizacija strateških preduzeća. Po meni, vrlo složen proces, vrlo težak, i vrlo značajan, i zapravo iz tog značaja proizlaze sve ove druge karakteristike. U najkraćim crtama, šta je to urađeno i šta se radi? Vi ste rekli ta tri prideva koji zaista karakterišu tu privatizaciju strateških preduzeća. Da vam kažem, tu kod strateških preduzeća oni se privatizuju po posebnim privatizacijonim programima i odluku o privatizaciji takvih preduzeća donosi vlada. I zaista je na vladi i da donese odluku, a ne na direkciji da to jednostavno ponudi i stavi u promet. Nije svejedno ko će kupiti Telekom ili Elektroprivredu ili Rafineriju ili PIK Mladen Stojanović. Mislim, tu je samo ekonomska, nego i politička odluka vlade, a nakon donošenja odluke vlade, u kojoj mi kao direkcija, kao ovlašteni prodavac državnog kapitala, u toj odluci mi dobijamo i način kako se privatizuje i sve ostale, mislim, ako... da kažem, reference, dobijamo kako treba to privatizovati, mi onda pristupamo da u tehničkom smislu kao maltene vladin servis, da to provedemo u dijelu, znači da operacionalizacija imenovanjem komisije, raspisivanjem tendera, prodajom i tako dalje, do konačnog sklapanja ugovora. Gospodine Todoroviću, vi dolazite iz jednog od rijetkih državnih preduzeća koja danas uspješno posluje. Ima li Metal možda neki recept za uspješno poslovanje i privatizovanih preduzeća? Hvala na konstataciji takvoj, makar danas ja moram da kažem da to uspješno treba posmatrati relativno uspješno. Uspješno jeste u današnjem okruženju koje je tu, uspješno jeste i po rezultatima i po onim parametrima po kojima se mjeri uspješnost, međutim ako gledamo ono šta objektivno preduzeće Metal može, šta je radilo nekada sa svojim potencijalima koji su i danas očuvani, onda to ne bi se moglo ocijeniti nekakvom visokom ocjenom. No, da ostavimo to za možda neke druge rasprave. Recepta nema, nema ga prije svega iz prostog razloga što mi nismo u tim uslovima poslovali da bi znali kako će to biti. Mi poslujemo još uvijek kao državno preduzeće i znamo kako tu treba raditi. Međutim, dobro raditi, uspješno raditi, recept je svuda i u državnom i u privatnom preduzeću. Upravo zato sam vas i pitao. Dakle, recept je u jednom racionalnom ponašanju, prilagođavanju datim uslovima, izlaženjem u susret problemima koji se mogu, a većina ih se mogu predvidjeti bez obzira što je takva situacija ekonomska gotovo u mnogim svojim elementima nepredvidiva, ali mislim da je Metal, ako mogu da kažem, izdvojilo nešto malo od većine drugih preduzeća, to što smo pravili, ispostavilo se dosta realne procjene šta nam predstoji, šta dolazi i kako da učuvamo kapital u ono vrijeme kada je bilo to najteže uraditi, to je vrijeme one hiperinflacije, kada su preduzeća propadala preko noći ili opstajala preko noći. Mislim da je to, da je ekipa, rukovodna ekipa Metala u tome uspjela i da je to jednostavno jedan od ključnih momenata zašto je Metal danas eto proglašen i kao najuspješnija firma u prošloj godini i tako dalje i mogu reći i za ovo vrijeme koje je za nas u ovoj godini da dosta dobro posluje. Međutim, mislim da toga ima dosta još da se uradi, mislim da ima još dosta da se popravi, ali ne zavisi to samo od Metala, iako i od ljudi u Metalu, ima i eksternih faktora koji treba da promijenu taj privredni i poslovni ambijent pa da bi se polučili bolje rezultate. Doćemo do tog pitanja šta će se popraviti u Metalu nakon privatizacije. Ja sam htio vas, gospodine Todoroviću, da kao privrednika pitam kako inače stoje stvari kad je riječ o procesu privatizacije u opštini Gradiška. Ali prije nego što o tome porazgovaramo, mi smo, naša saradnica Sanja Vasiljević jutros je posjetila odsjek za privredu Skupštine opštine Gradiška i napravila jedan prilog, evo pa da pogledamo najprije šta je zabilježila. Molim režiju da pusti prilog. Koji teče na području Republike Srpske, pa prema tome na području opštine Gradiška, teče prema u stvari zacrtanoj dinamici na nivou državnih organa i Direkcije za privatizaciju, što mi cijenimo da je to veoma sporo. I u svim našim iznošenjima problema smatramo da je to jedan od osnovnih razloga što je u ovakvom stanju situacija u privredi. Naime, kapaciteti, odnosno proizvodnja, tako reći, staje zbog situacije inertnosti u preduzećima, jer se očekuje da će se vlasničkom transformacijom doći do neke nove situacije, pa zbog toga, s obzirom da to ne dolazi do tog zastoja i tako neiskorištenog međuprostora i dolazimo u stvari u sve težu i težu situaciju koja nam se odražava sa smanjenjem proizvodnje, sa povećanjem broja nezaposlenih, sa povećanjem broja radnika na čekanju i tako dalje. A mi uticaja na proces privatizacije koji vodi Direkcija za privatizaciju kao organ vlade, ne imamo nikakvog uticaja. Rekli ste da cijenite da proces privatizacije teče sporo. Šta bi po vašem mišljenju trebalo preduzeti da se privatizacioni proces u Gradišci ubrza? Da se u Gradišću ubrza, mislim, opet vam kažem, s obzirom da mi nemamo nikakvog uticaja na to i ne učestvujemo u procesu privatizacije, za proces privatizacije čujemo samo kao organ društveno-političke zajednice, odnosno vlasti, čujemo samo preko sredstava informisanja kao i ostali učesnici. Prema tome, ništa ne možemo da utičemo na to, ali želimo i molimo i preporučujemo organima koji to provode da to što prije urade. Privatizacija PIK-a Mladen Stojanović, dakle Nove Topole i kod radnika tog kombinata i kod šire javnosti pobuđuje posebnu pažnju. Budući da je riječ o strateškom preduzeću, ono će se privatizovati po posebnom programu kojeg donosi Vlada Republike Srpske. Pa ipak, koliko je opština svojim prijedlozima i sugestijama uključena u privatizaciju tog velikog kombinata i koliko su po vašoj procjeni njegovi radnici informisani o procesu privatizacije? S obzirom da je riječ o većem preduzeću na području naše opštine, ali koje je također od preduzeća od državnog značaja, na što mi također nemamo uticaja, ali u kontaktima sa ministarstvom u iznalaženju prostora za izbjegla i raseljena lica za dodjelu placeva, informisani smo malo više o izradi programa privatizacije preduzeća Mladen Stojanović po posebnom postupku, s obzirom da je riječ o strateškom preduzeću. Naš uticaj na to sve je bio jedino da smo prijavili potrebe za određenim površinama zemljišta koje bismo dobili, izuzeli od njih bez naknade za dodjelu izbjeglom i raseljenom stanovništvu. Taj proces je u toku, već smo zatražili određeni broj parcela, odnosno površina, a informisani smo da kad bude gotov priprema procesa privatizacije toga preduzeća, s obzirom da se neće privatizovati zemlja, već samo kapaciteti, odnosno objekti, doći će nama na saglasnost, odnosno uviđaj taj program, kada ćemo mi moći dati svoje mišljenje na program, odnosno na davanje tog zemljišta u zakup, na korištenje jedinicama koje će se formirati u tom programu i tako dalje. Eto, sa tog aspekta mi smo i upoznati i zainteresovani. A normalno zainteresovani smo da se riješi na adekvatan način, s obzirom da je to naš proizvođač hrane i zapošljava znatan broj radnika. Imate li informacije, kako sam pomenula, koliko su radnici tog preduzeća informisani u procesu? Informacija nema, s obzirom da se radi o preduzeću od državnog značaja. Gospođo Borgović, kada je riječ o drugim državnim preduzećima u Gradišci, šta biste mogli reći? Postoje li neke uočene karakteristične slabosti ili pozitivni rezultati? Naime, često se govori o namjernoj devastaciji nekih državnih preduzeća prije nego što budu privatizovani. Ima li takvih pojava u Gradišci? O takvim pojavama, mislim, mi ne možemo govoriti. Možemo govoriti samo o preduzećima od lokalnog značaja, za koja smo mi također zainteresovani da se što prije završi privatizacija, jer imovina normalno propada, s obzirom da se proces proizvodnje ne odvija u odgovarajućem nivou. Željeli bismo da se oni što prije riješe, a da se riješe i ostala državna preduzeća, kažem vam, na području naše opštine, s obzirom da imamo oko 9.000 zaposlenih ljudi, a ta privatizacija da se što prije završi, da zbog ulaganja, preorientacije, proizvodnje, oživljavanja i tako dalje, s jedne strane, a s druge strane to će donijeti i donosi normalno probleme sa stanovišta tog socijalnog aspekta. Tu smo mi naročito u procesu privatizacije kao društveno-politička zajednica zainteresovani. Očekujemo zbog toga i na nivou vlade, a to se već poodavno očekuje izrada socijalnog programa, a i mi smo u programu rada Skupštine za tekuću godinu također predvidjeli izradu socijalnog programa kao jednog od veoma važnih, možda najvažnijih dokumenata za našu društveno-političku zajednicu, ali normalno ne možemo pristupiti izradi takvog dokumenta dok ne bude na nivou Republike takav dokument izražen, pa ćemo mi onda normalno uraditi za našu opštinu, računajući na sredstva od strane Republike, a i računajući na naša vlastita sredstva koja se moraju uključiti. Evo, gospodine Todoroviću, čuli smo, vidjeli smo kako je vaše viđenje procesa privatizacije u Gradiškoj opštini. Mada kažem i rekla je to je ova gospođa, proces privatizacije ne vodi se po opštinama, niti su opštinski organi u njemu učestvuju, ali svejedno, kad bi se dala jedna opšta, evo, opštinska slika procesa privatizacije, šta biste vi mogli da kažete? Ja vjerujem da ste vi upoznali. Pa jesam, ja dugo živim u Gradišci, dugo sam u privredi, praktično sav svoj radni vijek proveo sam u privredi. Ja želim jednu stvar da naglasim prije konkretnog odgovora. Postoji fama da su direktori državnih preduzeća protivnici procesa privatizacije. Ja se sa takvim mišljenjem ne slažem. Znači u Gradišci takvih... Ne u Gradišci, pa rekao bih ni generalno, da ne kažem šire, ni generalno. Poznajem prilike u Gradišci i ne znam direktora, možda ima neki koji ipak potajno misli, ne znam direktora koji ne priželjkuje da dođe što prije do privatizacije. Gradiška privreda je bila jedna od organizovanijih privreda u Bosni i Hercegovini, a i danas je u Republici Srpskoj. Ona se relativno dobro držala do unazad jedno-dve godine. Međutim, tada je po meni počeo nagli pad. Ja bih rekao još jednu ovdje konstataciju, o privredi inače nikada nije se manje vodilo računa ni od vlade, ni od opštinskih organa, ova gospođa kaže mi nemam pravo i tako dalje, i ona je u pravu kad se gleda to utjecaj na proces privatizacije, ali mislim da bi se morali i opštinski organi i resorna ministarstva više uključiti u problematiku privrede, ne samo kad je pitanje privatizacije, to je na kraju jedan proces koji traje i on je neodvojiv jedan od druga. Mi imamo ovdje, nažalost, vrlo svježe primjere drvne industrije, ING-a, tvornica namještaja, Podgraci, u neposrednoj okolini Dubica, Lignošper, Vrbas, Manjač i tako dalje. To je neki pilot projekat, ja do duše ne znam mnogo o tome, pilot projekat koji je ovako pompezno najavlja, međutim od toga za sada nema ništa. Znam da je na sudu, znam da se spori nešto, ali rukovodne ekipe u tim preduzećima, ili barem u većini tih preduzeća, jednostavno činom privatizacije očekivali su nekakav spas. Nešto će se desiti, on će se rasteretiti svih muka, svih problema, bit će sve riješeno ili će biti preneseno na nekoga drugoga. Ja ne gledam na to tako i ne gledamo mi iz Metala na proces privatizacije tako. Mi jednostavno radimo i ponašamo se kao da privatizacije neće nikada biti. I moramo čim privatizacije dočekati i sa proizvodnim programom, i sa tržištem, i sa obrtnim kapitalom kao što ga imamo i sada, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, sa svim tim resursima moramo dočekati proces privatizacije, jer to garantuje da će veliki broj radnika ostati u radnom odnosu. Ono što mi očekujemo kao negativno, to da će vjerovatno biti viška radne snage i to u režiji. Ja garantujem da će naši radnici proizvodni svi biti zaposleni i da će biti za njih mjesta, međutim prekobrojna režija ne samo kod nas nego u svim preduzećima doće pod udar i to će biti ono najbolnije što treba da proživimo. Dakle, mnogi su u Gradišci, pre svega svi direktori, ja to mogu da tvrdim odgovorno, svi direktori priželjkuju da dođe što prije do privatizacije, jer u tome vide ipak jedan novi ambijent u kom će se moći racionalnije poslovati, u kom će se moći kompetentnije voditi razgovor sa stranim partnerima, jer ih ima i danas koji dođu, kaže, ja ne da razgovaram sa direktorom državnog preduzeća, ja da razgovaram sa vlasnikom fabrike i tako dalje i tako dalje. I otprilike takvu logiku slede i svi oni koji se interesovali i za Metal kao preduzeće, a i ova druga preduzeća koliko meni poznato, recimo ING-u, pa i Standard i ostala druga u Gradišci. Gospodine Periću, ipak postoje primjedbe da ima određenih krugova, određenih struktura i ne znam kako se sve ne zovu, koje koče proces privatizacije. Evo konkretno u Gradišci vas pitam zbog toga što ste i vi iz Gradiške, što se bavite privredom, privatnom privredom, što ste inače menadžer po struci. Koliko onda zapravo stoje, evo gospodin Todorović kaže da nema toga, po vašem mišljenju, koliko stoje takve ocjene? Kako vi gledate to? Jer čuli smo, proces privatizacije je dobro iz ovakvih i onakvih razloga kasno. Uz poštovanje i ne trebamo uvijek generalizovati stvari. Uz poštovanje firme Metal i gospodina Stojana. Ali sasvim suprotno mišljenje ja imam. Naime, gospodin Stojan po sebi cijeni jer stvarno čim firma pozitivno posluje, radi kako treba, državna ili privatna, znači da je ok, bez obzira u uslovima u kojem radi. Međutim, sad ja ne bih ulazio u državne firme, ali moramo konstatovati stvari, moramo upravo u tranziciji kompletnih procesa. Evo, pitanje sam vam uputio kao stanovniku grada Gradiške. Odlično. Mi imamo, sad tu je malo se više i duže može elaborirati stvari. Ali ukratko, pošto vreme zaista teče, dolaze pitanje gledalaca, moramo im posvetiti pažnju. Privredu koja je možda među najjačima u Republici Srpskoj. Po svim resursima možemo da budemo broj jedan u ovoj državi. Međutim, zašto nismo? Širok krug pitanja, međutim, sad kad smo se dotakli državnih direktora pojedini, neću da generalizujem stvari. Od onog starog sistema, upravo je to problem tranzicije svijesti, samih ljudi, samih direktora, imali su CK, znači pojedini, pa sad imaju opet političke partije, znači iza leđa koje ih postavljaju. I oni moraju da slušaju političke partije. E sad, šta je interes političke partije? Da li je ekonomija na prvom mjestu ili nešto drugo, glasači? I upravo u toj tranziciji treba narodu, glasačima objasniti sve tačno mnoge stvari argumentovane. Međutim, kad dođe zakon o odgovornosti i javne riječi, onda će biti to daleko bolje. Nažalost, mnoge stvari se i kažu što nisu tačni i tako dalje. Znači, politika vodi računa o tome na prvom mjestu, a tek onda na drugom mjestu, znači, po meni, ekonomija. Mislim, ne generalizujemo opet stvari. Dalje, kad bi direktor sposoban, ne treba da se boji privatizacije, jer izvršni direktora ili menadžera će biti suviše malo u budućnosti. Vjerujte, menadžeri imaju po 50.000 najmanje platu mesečnu na zapadu, sve uslove, kola, stan, sve, čak po 10% vlasništva na poklon, pravi stručnjaci, a takvih je jako malo ovdje. Naime, vlasnici će da traže takve ljude i direktori pravi će onda tek biti na cijeni pravi. Međutim, oni koji slušaju drugo, ali koji su odrasli u sistemu drugom, je problematično. Samo jednu rečenicu, 2 godine sam, moja kompanija otvorila prije par godina u Srbiji jedan posao. Iz komiteta je dobila čovjeka koji je bio specijalista za loše firme koje su propadale, komitet je slao i on je izvlačio te firme, genijalan čovjek tamo. 2 godine me gledao dok je posle 2 godine shvatio kako to sad novo razmišljanje menadžersko poslovno treba da bude i posle 3. godine, posle 3. godine postao dobar menadžer, ali je sa mnom non stop provodio vrijeme da me shvati šta je to novo, kako to sad u novim tržišnim uslovima treba poslovati, a pogotovo u haosu i okruženju u kome se nalazimo, pre sve mislim na pravno. Gospodine Bađukanović, evo 2 oprična mišljenja. Dakle, imali otpora, organizovanih otpora, obstrukcija od strane pojedinih direktora i nekih struktura preduzeća, od strane stranačkih odbora, upravnih, kakvi uglavnom danas još uvijek postoje. Kakva je vaša ocjena toga? Znate šta, ovi savremeni menadžeri, kako to reče gospodin Perić, to se podrazumijeva se spremnost na rizik, pokretljivost, strani jezik i tako dalje. Mislim, zna se šta to podrazumijeva. Mnogi od naših direktora nisu baš tog nivoa i znaju šta, gdje ih to vodi. Neće vjerovatno neki od njih biti više direktori. Ja ne sporim za gospodina Todorovića. Video sam i to da je najuspješniji u prethodnoj godini. Odnosno da preduzeće Metal dobro stoji. Međutim, ja bi opet postavio jedno pitanje. On kaže privatizacija ne ide dobro. Mogu se i složiti. Možda u ovom trenutku i ne ide, ali ići će. Ali koji je to od državnih preduzeća? Izdvojit ćemo Pivaru, Vojna Lučku i Metal, Grabiška i to. Koje ima nešto u plasmanima hartija od vrednosti? Koje ima u zalihama? Koje ima u repromaterijalu? Ima li novca na računu? Rijetka su ta preduzeća. Ima u stvari ono što zove imobilizacija i čija cijena skoro treba da padne. Ovo što je Todorović rekao. Rijetko će se ko pojaviti da i po ovoj cijeni kupi Metal. Pa i vjerovatno i po onoj drugoj. Ja ne prejudiciram ništa. Odnosno, volio bi, mi se trudimo da prodajemo što skuplje. Da ne gubimo kapital, znači da što skuplje. Ali je cijena preduzeća onolika koliko je neko spreman za to da plati. Razumete? Ja ne znam gdje je sedište Metala u Gradišci, ali pazite, preduzeće koje je dužno, pa još usto ima obaveza za gradsko građevinsko zemljište, pa za rentu ako je negdje u centru i onda negdje gdje je grad, ko će njega uzeti? Zašto? Kad za neke mnogo možda manje pare može da malo izvan grada napravi svoj objekat, da napravi svoju halu, da ima čisto svoje privatno i tako dalje i tako dalje. Eto, to je ovako moje mišljenje. Evo, dolaze pitanja gledalaca u sve većim količinama, da tako kažem. Gospodine Bađukanoviću, jedno pitanje za vas, malo je vezano za ovo prethodno, o čemu smo razgovarali. Gledalac pita, kako će odgovarati direktori državnih firmi koji ih obezvrede u toku privatizacije, s tim da se ne ogradi, vjerojatno misli na vas, da se ne ogradite konstatacijom da to nije u njegovoj domeni, odnosno u vašoj domeni, u domeni direkcije. To zaista nije u domeni direkcije, ali pitanje, prije svega, da li je stvarno raširena ta pojava devastacije, odnosno otuđivanja, krađe najjednostavnije rečeno, državnih preduzeća prije privatizacije i u toku procesa privatizacije, dok se ne uspostavi novi vlasnik, dakle privatni vlasnik. Ja, gledalac je to dobro rekao, da se ne ograđa, da ne kaže to je stvar nekih drugih službi ili nekih drugih organa. Do sad je ovo pitanje, ja se sjećam, bilo je često postavljeno. I obično je bilo... Međutim, pazite, bilo je dosta i od momenta donošenja zakona o privatizaciji državnog kapitala u poduzećima pa do današnjih dana. Članom 6 zna se da je, na primjer, evo, navest ću član 6, zabranjeno je otuđivanje bilo, osnovnih sredstava je bilo kakve imovine preduzeća. Međutim, mnogi direktori su prekršili taj član 6 zakona. Direkcija je do sada, doduše, podnijela 30 podnesaka sudu za otuđivanje imovine. Čak je bilo prodaje zemlje, prodaje magazina, isknjižavanja pojedinih, ne znam, zgrada, nadogradnjina i tako dalje i tako dalje. Znači, bilo je toga. I, pazite, mi u ovom momentu sad rezultatima vaučer ponude mi ćemo obavestiti ovo malo prije, o čemu sam rekao, obavestit ćemo građane PIF-ove, preduzeća, centralni registar i tako dalje, ali da se zna da je razlika koja je nastajala između 30.6.1998. koji je osnov za obračun, što stoji u zakonu o početnom bilansu stanja i ovo sad. Ako je došlo do dobrog poslovanja, pozitivno, onda je to kapitalni dobitak i tako će se knjižiti. Ako se loše poslovalo, to je kapitalni gubitak. I to je stvar knjiženja, znači, i tako će biti. A ako su neke nezakonite stvari dogodile, onda je to zaista u domenu. Znači, na sudstvu je veliki problem. Sud dovršava sve ono što druge službe, kao stubovi države, inspekcije, znači kontrolni organi, finansijska policija, tržišna inspekcija, MUP, tako da je što urade. A sud to samo dovršava. I odluka suda je ono čime je završeno, što počinje radom nekih drugih državnih organa. Je li bilo jedne odluke suda do sada, slučajno sad u posljednje vreme jeste li saznali? Pa pazite, mi pratimo naravno ono zašto, pazite, sudovi onako rade sporo, to moramo reći, zato što sudovi moraju da budu praktični, da urade tačno onako kako je po zakonu, pa to bude i žalbi, tu bude zaštite zakonite, svega, razumete, pa to ja, da budem iskren, nisam se trenutno upoznao šta je sa tih 30 podnesaka i dokle se stiglo. Evo, nastavljamo dalje sa pitanjima gledalaca. Gledalac iz Srpca pita, kako objasniti vlastima da sposobni i bogati ljudi mogu napraviti bogatu državu u kojoj će svi imati pristojnu egzistenciju? Političari se zato deklarativno zalažu, ali u praksi jako malo rade, kaže taj gledalac. Pitanje za sve goste, kako oni to komentarišu, kako vi to komentarišete? Dakle, bogati ljudi mogli bi napraviti bogatu državu, deklarativno politika, odnosno vlast, jeste za to, ali praktično nema rezultata, odnosno nema praktičnog djelovanja. Gospodin Đukanović. Ja bi da prvo počnemo ovi privatnici. Evo ja ću upravo... Evo gospodin Perić... Gledalac je verovatno ambasadora Millera slušao prije mjesec, da li je pročitao u novinama. Miller je, gospodin ambasador, rekao da u Republiku Srpsku mogu da izvuku porezi i doprinosi, znači privreda, nema šta drugo, to nacije vjerojatno više, jako malo će biti infrastruktura, uređena što je uređena i tako dalje. I sasvim je upravo, na zapadu, ipak onaj koji ima novac, nemojte površno shvatiti, a nije u zatvoru, ja ću opet da se ogradim, znači ja se ograđujem od nekih možda kojih ima mali broj. Možda li, ako nije radili sud svoj posao, znači nema niko pravo ništa da kaže. Znači, ipak je sposobniji, ipak radi više, ipak na neki način vredi za okruženje, kroz poreze za državu, za nevladne organizacije, pomoć, saradnje, ipak u nekom ekonomskom smislu više od onoga koji na neki način neće da rizikuje, neće da radi i tako dalje. Mi imamo problem, ja mislim, veliki od onog starog opet sistema i u ovom procesu tranzicije moraju ljudi da shvate, mora se objasniti neke stvari, jer prije u onom starom sistemu bogat čovjek ili onaj koji je malo od komunističkog vremena, znači, otišao napred, bio je protivnik sistema. To je ostalo kod naroda, kao i mnoge druge stvari, poput zavisti, ljubomore i tako dalje. Mi to moramo rešavati podhitno. Nažalost, demokratskim putem to teško i polako, sporo ide. Morat će zakon o kleveti, sada koji će biti usvojen, i ja mislim da će mnogi zaraditi jako puno para na onima koji pričaju neke neistine, šire dezinformacije, laži i tako dalje. Imate Hyde Park u Engleskoj gdje se popnete od zemlje i pričate šta god hoćete. I kod nas. Mislim da mnogi negdje nalazimo opet stvari. E to je problem, ali moramo razvijati mediji, moraju, državna naša televizija morala bi, koju svi plaćamo, znači razvijati nešto novo, nešto moderno u privredi pogotovo. Na srpskoj televiziji ko je vidio, da se razumemo, neku pravu emisiju o nekom uspješnom poslovnom čovjeku, ja bih molio, ili firmi nekoj, nije bitno. Postoje firme sa 5-6-10 vlasnika unutra, nije pojedinac, da se razumemo. I mnoge druge stvari, firme koje daju suviše pomoć. Pa pazite, 99. godine jedan naš član udruženja je dao 4 miliona maraka poreza državi doprinosa. 4 miliona, jedna firma. Da ne govorim mnoge druge stvari. 4 miliona je raspoređeno penzioneri, mislim, ostavili. Dakle, gospodine Periću, sam dobro razumio, fali javna podrška, afirmacija uspješnih, poslovno uspješnih ljudi. Fali, umjesto zavisti ljubomore. Jeste, i to bi moglo da doprinese sveopštem razvoju. Upravo tako. Gospodine Todorović, evo čuli ste pitanje ovog gledalaca. Da li vi dijelite takvo mišljenje, takav stav ovog gledalaca? Da li to stvarno jeste tako? Ako jeste, šta bi tu valjalo po vašem mišljenju uraditi? Djelomično. Pazite, meni je sve jedno, a smatram i mnogim radnicima, zaposlenima. Ko je gazda fabrike? Čak ko je direktor fabrike? Ako ja imam obezbeđeno radno mjesto, ako ja imam obezbeđenu platu na vrijeme, dakle zaradu da mogu da preživim. Je li to bilo od ovoga ili ono kako sam zvao, sad to više nije najbitnije. Prema tome, lako će mi tu famu razbiti ako radnik osjeti dobrobit i korist od toga što su sada bogati ljudi prave bogatu državu. Međutim, ima nešto drugo tu. Ako su bogati ljudi po osnovu svoga rada, onda će to lakše da se i shvati i da zaživi. Ali, izvinite, imam mi danas, se neće otkriti ništa nova ako kaže da bi imao bogati ljudi koji nisu baš na najčasniji način došli do kapitala. E taj koji je došao na neki drugi način, on će teško da stvori bogatu državu. Jer on ne mora da zna i najčešće i ne zna da upravlja sa kapitalom i njegovo znanje i vrijednost će biti da bar angažuje menadžera koji će to znati, a onda finansira. Prema tome, da zaključim, lako ćemo se mi prilagoditi na bogate ljude ukoliko ti bogati ljudi budu pravili zaista bogato društvo. Ali ako budemo pravili bogalje od privrede naše, onda sigurno da takvu politiku će teško iko shvatiti i usvojiti kao svoju. Evo imamo dalje pitanja gledalaca za gospodina Bađukanovića. Gledalac pita da li znate po kojem programu će se privatizovati ING-a, zašto je zatvorena, zaključana ta firma, ne piše preciznije, zašto je proizvodnja stala, zašto 2 mjeseca u ING-i nema direktora? Sad ovo treće pitanje, ne znam koliko se tiče Direkcije za privatizaciju. Ali po kojem programu će se privatizovati ING-a? Da, da. Pa pazite, za ING-u je kao i za još 3 preduzeća iz tog drvnog kompleksa. Bio je raspisan tender i pazite, to se sad trenutno nalazi na sudu, odnosno radi sudskog spora. Američko preduzeće Balkan Amerika je tužilo Direkciju za privatizaciju zbog toga što je navodno bilo nekakvih grešaka u provođenju tog tendera. Oni smatraju da je tender bio otvoren, pa da se onda i u javnim nastupima i u medijima reklo šta je ko ponudio, a onda je rečeno poništava se tender. I oni su zbog toga tužili. Pošto je u nas sve javno i, kako reče gospodin Pribić, transparentno, evo i ovo da kažem, to preduzeće trenutno zastupa advokat Milka Maglov. Neki dan smo imali njen predlog kako to sve da se razreši, dolazila je kod nas u direkciju. Mi smo mišljenja, ja sam bio bar mišljenja, da treba nastaviti tender, odnosno rad na tenderu odande gde se stalo. Međutim, na Savjetu za privatizaciju, Savjet je zauzeo takav stav da treba sačekati odluku suda, koju ćemo poštovati. Znači, pazite, čeka se odluka suda, ja očekujem da će sud brzo raditi, ne prejudicirajući kako će presuditi, ali da će brzo raditi između ostalog i zbog toga što se troškovi, odnosno što se troškovi za direkciju multipliciraju, svaki dan su sve veći i veći. I ako slučajno Balkan Amerika dobije direkciju na sudu, to će biti, mislim, ovi ljudi dolaze već više puta avionima, doleću, njihovi troškovi su ogromni i to svaki dan sve raste i raste. iz tih razloga navijam zato da se to brzo završi. Dobro, idemo dalje sa pitanjima gledalaca. Gledalac iz Banja Luke kaže ovako: u moje preduzeće vaučere su uložila 4 investiciona fonda. Da li će u upravnom odboru biti sva 4 PIF-a, predstavnici svih 4 PIF-ova ili samo onoga koji je uložio najviše? To trenutno, ja mislim, ako već nije na vladi, ako već nije bilo na posljednjoj vladi, ali će biti na prvoj narednoj, uredit će se način konstituisanja ovih organa i doneće se i ta uredba gdje će se vidjeti ko će sve, kako će se i na koji način konstituisati upravni odbor u fazi do konačne registracije preduzeća kao društvo kapitala, odnosno akcionarskog društva. Znači, ima predlog da najveći fond i najveći građanin, znači građanin koji ima najviše vaučera, da budu ili 2 najveća fonda, ako su 2 najveća, ako i drugi fond veći od broja vaučera koji su uložili građani. Znači, moguće je da će to biti tako, ja ne želim da prejudiciram, znači na vladi, to će biti vladina odluka. U to dobroj mjeri, izvinjam se, reguliše i statut koji treba da se donese na skupštini dioničara, na prvoj skupštini, to je osnovni akt koji treba da se donese pored izbora članova upravnog odbora, nadzornog odbora, predsjednika, revizora i ovoga poslovnika u radu. Gospodine Periću, za vas je stiglo pitanje od jednog gledalca koji kaže, pita dakle vas, da li vi kao predsjednik privatnih poslodavaca Republike Srpske imate uticaja na raspodjelu, to je trošenje poreza i doprinosa koji plaćujete kao i svi ostali radnici u državnim firmama? Dakle, misli na privatne firme, ali i na državu. Imate li uticaja na raspodjelu trošenje poreskih sredstava? Nažalost, nikakvog. I privatne firme, preduzetničke, apsolutno nemaju nikakvog uticaja. Prošli zakon u prošloj vladi je naše udruženje imalo svog predstavnika u komisiji za izradu novog poreskog sistema. Ali moram da vam kažem da po našim nekim gledištu, mnoge stvari se ne rade onako profesionalno stručno kako bi trebalo da se rade. Mi zato težimo sad nekom organizovanju i nekom jačoj snazi uticaju, znači, ali to je taj opet zapadni sistem. No, prije toga bih samu činjenicu što je gospodin direktor Metala, gospodin Stojan, rekao, doći će sama svijest da bogati nešto mogu raditi, međutim činjenica je za sada još uvijek da okruženjem u izvršnim organima su političke ličnosti. I nije jedna rečenica kod nas je jako interesantna, kaže u ovom tranzicionim vremenima ako želiš da se obogatiš uđi u politiku. Nemojte mi pogrešiti, opet ne generalizujem stvari, čast pojedincima. Međutim, činjenica je to da oni i odlučuju pojedini ljudi, koliko su stručni, koliko mogu, a nas koji zarađujemo taj, ajde da kažem, porezi doprinose u krajnjoj liniji, obezbeđujemo i zarađujemo plate našim radnicima. Mnoge poslove radimo, znači, niko ne pita, ni konsultuje čak. Izvinjam se, ali moram da ovdje konstatujem, recimo ekonomski program vlade koji je usvojen po nama, to je program rada vlade, a druga stvar, nije nas apsolutno neko, ja nemojte me sad, nemojte da aludirate na pojedine ličnosti, ni vrh, ni tako dalje, nego inače generalne službe vlade mislim da bi mogle malo više da konsultuju one koji su direktno, znači, doprinose tom novcu, znači konkretnom u krajnjoj liniji, a inače u budućnosti vlada ili taj javni sektor bi morao da nam bar ne smeta, jer mi imamo jako veliki problema kod smetanja od opštine do republike, ili recimo ministar za industriju i tehnologiju, udruženje privatnih poslodavaca sa upravnim odborom, da sad moram konkretno kažem, doktorom nauka, upravnom odboru, 3 magistra nauka i tako dalje, upravnom odboru od 8 ljudi, koje je tražilo prijem kod ministra za industriju i tehnologiju, 4. mjesec čeka da primi samo taj gospodin ministar za industriju i tehnologiju. I sad, kad on ne može da primi jedno udruženje od 93. godine poslodavaca Republike Srpske, ne može da primi. Ili ne znam zašto. Ili njegov kabinet mu nije donio. Ja ne ulazim sad u to. Kako će obično građanina primiti? Ali ministri i svi moraju da shvate, znam da nemaju vremena, ali moraju da shvate da su oni u službi građana, u službi organizacija, nas iz drugog sektora, pa ima tu i treći sektor, normalno taj prvi sektor mora da bude servis nama svima. Ali to je sad opet druga tema, ja mislim da će biti vremena i da to gospodina ministra ovdje vidimo i da popričamo. Da li on ima svoje loše saradnike ili stvarno nema vremena, a gdje je ta ekonomija ako on stvarno nema toliko vremena, ja sad ovog puta ću prvi put da kažem jednu činjenicu i rejne što govorim sa argumentima, 4 i više mjeseci čekamo samo da nas primi na razgovor kako bismo probali nešto što možemo da riješimo, Mi nismo ni nepošteni ljudi, nismo ni ne znam kakvi, ovo je naša država. Patriotizam se u buduće mora mjeriti koliko se da poreza i doprinosa, taj je veći patriota ove države. Emocije i mnoge druge stvari smo prošli, vidjeli smo šta u buduće. Mnoge stvari ekonomski možemo, što kaže, bolje, čvršće stajati, poput zapadnih zemalja i te posttranzicione procesa, znači drugčiji rad. Ja se izvinjam, opet treća tema. Da. Gledalac iz Čelinca, gospodine Đukanoviću, pita, interesuje ga kada će na Berzi Republike Srpske moći da kupi akcije svile Čelinac. E sada, ovo pitanje zahtjeva i neki uvod. Odgovor na pitanje, osnovana je Berza Republike Srpske. Dokle se stiglo u osnivanju? Inače, u radnjama da profunkcioniše Berza i kad će profunkcionisati? Pazite, prvo treba da se dovrši vaučer ponuda. Znači to je, ovo što sam ja rekao da se obavijeste građani, PIF-ovi, preduzeća i to koliko imaju akcija i koja je njihova nominalna vrednost. I to je dobar materijal za rad berze. Znači već će imati, to će sve biti registrovano u centralnom registru. Komisija za hartije od vrednosti ima, znači nema tržišta kapitala bez 3 institucije, tu je berza, tu je komisija za hartije i tu je centralni registar. Berza, znači uređaj, oprema, prostor i ljudi, sve ima, samo evo čekamo kad će početi da radi prva berza u Bosni i Hercegovini. Gospodine Đukiću, vezano je za ovo pitanje, radi se o vaučer privatizaciji, o tom segmentu. Vi ste nešto o tome govorili. Kada ulagači vaučera mogu očekivati da će dobiti, da će znati s kojim brojem akcija raspolažu i koja je njihova vrijednost. Najprije to da, ja vas molim da pojasnite gledalce. Da, mi ćemo već početi, u ovoj sedmici počinjemo sa obaveštavanjem. Počet ćemo sa obaveštavanjem. Kad će ko doći na red, mi ne pravimo tamo nikakvih prioriteta, nego će imati svoj redosled i to će tako ići. Mogu svi biti obavešteni, ali u roku od 30 dana mislim da će svako dobiti, da će biti obavešten o tome koliko ima akcija i koja im je vrednost. Kako će to tehnički se izvoditi? Kako će ljudi doći do te informacije? Kako će biti obavešteni? Mi smo, pazite, mi smo sad pojačali ekipu u informativno-tehničkom timu dole. Pojačali smo ekipu, tu je i tim za vaučer ponudu i svi ćemo se uključiti ako treba da se to zaista ubrza i da to ide bolje nešto. Mislim da će to treba da dogovorimo, evo moguće i sutra sa Ministarstvom odbrane, da li ćemo preko tih ljudi dostaviti ljudima, znači našim građanima na dom, kako bi to poštari rekli. Na dom, mislim, to se radi o gomilama papira, odmah da se zna, mislim, zaista veliki jedan posao koji nas čeka, ali uradit ćemo mi to na vrijeme bez brige. Da li će berza profunkcionisati u junu, čini mi se da je bilo negdje rečeno ili sam negdje pročitao vijest, informaciju prije recimo mjeseca koja dana, da se očekivalo da bi berza mogla da profunkcioniše i da prve transakcije da se obave u junu mjesecu. Pa znate koliko to realno? Pa realno je očekivati, zašto da ne? Realno berza, mislim da ne misle naši, to je nov pojam za većinu naših građana, možda nije za nas ovdje i za jedan, da kažem, možda manji broj ljudi, ali za većinu naših građana to je nešto novo. Novo je i ovo, centralni registar i komisija za hartije i direkcija za privatizaciju, sve je to nešto novo, to je u stvari. Ali Berza je jedno preduzeće, akcionarsko društvo, znači da kažem, izvinite na izrazu, ali jedna pijaca gdje se susreće ponuda i tražnja. I ona, kažem vam, kadrovski, ljudski, znači materijalno, sa uređajima, sa prostorom, svime je opremljena. Znači samo treba da starta i da počne. Možete, izvinjam se, ako mogu ja postaviti pitanje. Možete samo objasniti, dragi moji sugrađanima, našim zajedničkim, šta u suštini, kad dobiju tu akciju, šta oni mogu konkretno da očekuju i ništa više. Znači šta ona za lično građanina znači ovako konkretno? Mislim da možda... Ona će imati svoju nominalnu vrednost, ja sam rekao da će biti obaveštena o broju i o nominalnoj vrednosti. Nominalna vrednost u suštini ništa ne govori, kao što i nominalna vrednost novca malo te ništa ne govori, onoliko koliko na njemu piše, nego zaista koliko vredi na tržištu, to će Berza pokazati za akcije. I to se zna, međutim, pošto je naš narod trgovački i voli da nešto trguje i prodaje i kupuje, ja vjerujem da će oni bez Berze već početi da kupuju i da prodaju te akcije, tako da, dobro, Berza će trebati, ali... I prije, vaučeri su se prodavali, prenošeni... I samo da konstatujemo, od kompletne one privrede, starog sistema, sva imovine, svega ostalog, samo će narod imati tu dionicu, odnosno akciju, je li tako? Jer pojedini očekuju, nisu najbolje upućeni, zato što je radio, recimo, ja se izvinjam, u ING neko ako radio 20 godina, to što je radio. To je bilo, znači nema više, ništa. On samo treba onu svoju akciju u budućnosti da ima, ali u budućnosti će njegov rad, stručni i kvalitetan, biti jako cijenjen, poštovan, plaćen i tako dalje. Znači, jedino rezultat rade. Se slažemo samo u tome da malo... Doće malo do veće zainteresovanosti svih akcionara, svih onih koji imaju svoje akcije u tom preduzeću, i onih dioničara, i njihove dionice će biti pretvorene u akcije. I ono što se ne proda, što ostane državno, država će također biti kapitalista koji svaki drugi, znači imaće i ona svoje akcije. 10% čini ići onom fondu PIO, 5% fondu restitucije, da se nadoknadi onome kome ne može da se vrati oduzeta zemlja konfiskacijom i nekim drugim metodama one ranije vlasti, to će se nadoknađivati iz fonda restitucije, ali sve će to biti u akcijama. Kako ćemo... Neki naši građani, izvinite Periću, neki naši građani čak nisu ni htjeli da uzmu poklon koji im je država, znači država se opredjela da 55% državnog kapitala pokloni svojim građanima, znači 55%. Međutim, 18% građana nije uopšte htjelo da uzme taj poklon, odnosno nisu plasirali svoje vaučere, nisu nigdje uložili. Sad se neki od njih kaju, videći da ima i oni koji su u pravom smislu pogodili sa ulažući taj vaučer. Ja znam jedno preduzeće kod mene u Bratuncu koje ima svega par stotina vaučera, mnogo vredi, razumijem. A tih par stotina, to je sad 55% vlasništva, razumijem. Sad kaže, što ja nisam dao svoj vaučer, mislim, zaista kasno, to je sad nevažeći papir. Gospodine Todoroviću, za vas je stiglo jedno pitanje od gledalca iz Gornjih Podgradaca. On vas pita, zašto se zalažete za postavljanje nepodobnog čovjeka na čelo ING-e, ako ga smatrate za podobnog, zašto ga ne zaposlili u Metalu, kaže taj gledalac. Ja ne znam koji sam to pa ja faktor da mogu se zalagati ili ne zalagati da se neko postavi. Međutim, s obzirom da poznam situaciju u radniku, radnik nema direktora, to je već ovdje jedno, činim se, pitanje i bilo 2 mjeseca ili ne znam koliko. Gore ima čovjek koji je postavljen od upravnog odbora ING-e, završioca dužnosti i izašao mu je rok, izašao je onaj rok obavljanja njegove dužnosti i otišao je predlog od upravnog odbora ING-e u ministarstvo da se imenuje taj čovjek, ne znam za koje vrijeme, barem do privatizacije, međutim nema reakcije od resornog ministarstva, što isto tako nedozvoljivo po meni, a gore nema čovjeka koji je direktor. Dakle, ja niti mogu, niti se želim zalagati, to je stvar njihovog upravnog odbora i njihovog kolektiva koga će gore postaviti. Nije meni teško identifikovati, taj nije on iz Podgradaca, on je odavde iz Gradiške, nije bitno ko je, prepoznatljiv je on lako. Prema tome, ni za kog se ja ne zalažem, niti ja mogu da se zalažem. Dobro, to je bilo ovako jedno pitanje više. Dobro, idemo dalje sa pitanjima gledalaca. za gospodina Đukanovića. Pita gledalac, kakvi su programi socijalnog djelovanja, kaže taj gledalac, za one radnike koji će ostati bez posla u toku privatizacije? Gospodine Đukanoviću, prije odgovora na ovo pitanje, šta su pokazala dosadašnje iskustva kad je riječ o privatizaciji ovih preduzeća do 300.000, do vrednosti 300.000 konvertibilnih maraka? Da li je bilo otpuštanja radnika? Pa znate kako, ne znam da vam kažem, nije se Bog zna. Odmah da kažem, pokazalo taj pilot projekat da je donio neki pozitivan pomak. A je li bilo otpuštanje? Međutim, do sada ni mali se broj tih novih vlasnika odlučio da otpusti radnike. Međutim, radnici moraju da znaju da i u ovakvim preduzećima kakva jesu, odnosno u većini preduzeća kakva jesu, oni svakako nisu radili. Mislim, to da budemo odmah jasni. Ja se slažem i mislim da treba da se uradi socijalni program i dobro bi možda bilo uzeti i neki kredit za podršku ovoj privatizaciji, ali kredit koji bi bio upotrebljen za otvaranje novih radnih mjesta i koji bi u svakom slučaju znači pratio ovu privatizaciju. Svaka je bolna, svaka nosi sa sobom niz nepravilnosti, međutim ja sam u početku samom rekao da je naša privatizacija jedna od bolje zamišljenih, jedna od privatizacija koja liči na to da će baš u pravom smislu uspjeti. Sa socijalni program, to se zna na kome je i ko to donosi, sad da opet ne kažem da skidam sa sebe, to je stvar vlade i skupštine i tako dalje, u svakom slučaju nije naša, mi smo samo ovlašteni prodavac državnog kapitala, a zakon o privatizaciji državnog kapitala u preduzećima donijela je skupština na predlog vlade i to smo provodili kao se mislim. Možda mišljenje o socijalnoj zaštiti. Da, misli se na socijalni program, kako će biti zbrinuti oni radnici koji u procesu privatizacije ostanu bez posla, ostanu dakle bez radnog mjesta. Mada je to, ne znam, to je dosta diskutabilno, ja sam bar slušao i takve komentare da tih otpuštanja objektivno i realno neće biti, jer već sada je mnogo ljudi otpušteno, odnosno fiktivno radi ili praktički ne radi. Dakle, u nekom socijalnom smislu mi smo, evo, što bi se reklo, dotaknuli dno, dalje ne možemo ići niže, jel tako? I sad bi privatizacija trebala da donese povećano zapošljavanje. Potreba za pravim radnicima postoji i sada. Nažalost, svi misle da mogu sve raditi. Opet neću generalno stvari da postavljam, ali većina. Napravit će klasifikaciju pravih radnika, znači koji trebaju. Može neko voziti Space Shuttle, molim vas lijepo. Ko će ga zaposliti u Republike Srpske? Može biti genije neko. Znači, a ono što treba privredi pojedincima, znači ovoj opštini, znači preduzeću vlasniku i tako dalje. To je jedna stvar. Druga stvar, dragi građani moraju da shvate. Oni koji na neki način žele socijalnu pomoć, žele ili su bolesni ili bilo šta, znači imaće je pravu onog momenta kada okruženje država bude bogata. Onog momenta. Nažalost, sad su politička razna previranja i veliki problemi. Onog momenta kad oni koji stvaraju porez i doprinose budu imali uticaja u raspoređivanje tih porez i doprinosa, znači, onda će biti svima, vjerujte, bolje kad dođe vrijeme. Tranzicija je veliki problem, ja ću stalno pomenuti tu reč. Znači, malo pre kad ste rekli o penzionom, pa pazite, koliko je rukovodstvo penzionog fonda zaposlenih ljudi, kolike troškove prave, šta oni to rade, za li treba toliko. Ja se izvinjam, puta ću ponoviti riječi gospodina Čavića i prozivam ga ovog puta, koje su mi se svidele prije izbora njegove, da će penzioni fond ili socijalni, ne znam tačno, sesti na dvije kancelarije. Evo javno pitanje da vidim šta će po tom pitanju da uradi. Izvinjam se. Znači oko toga. Onog momenta kad svi okruženje bogato bude društvo, znači okruženje bit će prostora i za te socijalne slučajeve, odnosno prekvalifikacije, oni koji hoće da uče i tako dalje, da malo se dokvalifikuju, da nešto što je potreba ovoj privredi u ovom okruženju kome treba. Ne treba se zavaravati da neće biti viška radne snage nakon privatizacije. Ali ona već sad postoji, gospodine Todorović. To je jednostavno ekonomska logika. Ona sada postoji, zvali mi je, ona postoji da, I to nas čini, našu privredu čini nekonkurentnom na svjetskom tržištu. Zato su naši proizvodi skupi i ako ih provođemo sa našom cijenom, onda to na uštrb plate, odnosno standarda našeg radnika, odnosno zaposlenog toga tamo. Prema tome još će biti jer je mnogo neproduktivnih radnika. Pitanje socijalnog programa, činim se, je ključno pitanje u uspješnosti provođenja privatizacije. Mi nju možemo formalno da provedemo da se to pređe u privatne ruke i tako dalje, ali mi želimo time nešto da dobijemo. A ako mi ne zbrinemo te radnike, mi ćemo stvoriti jako, jako velike probleme. Mnogi upiru oči u ovaj novac koji treba da se dobije od privatizacije. Gospodin Đukanović je malo prije rekao, ja sam zapisao, da je do sada 99 preduzeća privatizovano, da je od toga dobijeno 30 miliona, da je 33 miliona maraka, da je svega 4,5 miliona gotovog novca, a sve ostalo je stara devizna štednja, neka bude dozvoljno fiktiva. Prema tome ne može socijalni program počivati na tome. Na te pare računa i penziono, i zdravstveno, i mnogi drugi budžetski potrošači, a to je objektivno malo. Što je najgore, mi ne možemo očekivati ni nekakav ozbiljniji priliv ni od buduće privatizacije sa većih ozbiljnijih preduzeća. I zato kažem da ne treba se zavaravati, da neće biti realnog viška radne snage, da ono koje će formalno ići na ulicu, ne ovako ode kuć pa prima 70, 80, 50 negde do duše i ništa, nego će jednostavno ostati bez posla i da je to najveći problem ove vlade i ovog društva da riješi. Dobro, evo radnik iz ING-e kaže vam: upućujem demanti na provokativnu konstataciju gledaoca da ING-a već 2 mjeseca ne radi. Tvrdi da ING-a nije stala, taj radnik, dakle sa radom, ni dan, i gospodin Todorović to dobro znate. Evo, objavili smo demanti. Dobro, idemo dalje sa pitanjima gledalaca. Gledalac iz Laktaša pita: na koji način će se privatizovati banje u Laktašima i u Slatini? Gospodin Đukanović, to su prirodna bogatstva. Da, to su prirodna bogatstva koja se ne privatizuju, odnosno trenutno se ne prodaju i vjerovatno neće se ni prodavati. To će ići po onom zakonu o koncesijama i to. Do tada će, mislim, ono eksploataciono pravo zamjenjivati te koncesije, a inače privatizovat će se hoteli i neka druga imovina, to uopšte nije sporno. Gospodine Periću, u svim dosadašnjim raspravama, diskusijama o privatizaciji često se čuje velike nade i veliko očekivanje se polaže u menadžment privatizovanog preduzeća. Evo, vas da pitam, pošto ste vi menadžer, mislim, pri Univerzitetu za mir i razvoj Ujedinjenih nacija. Dakle, čovjek upućen. Kako treba da izgleda taj novi menadžment? Ne mislim kako trebaju ti ljudi da se obuku. Šta oni trebaju da rade? Kako uopšte trebaju da se ponašaju? Šta imamo? Vi ste malo prije nešto o tome govorili. Imat ćemo mnogo privatizovanih preduzeća. Da li će ta sva privatizovana preduzeća, imali takvog kadra u Republici Srpskoj, imati adekvatan menadžment? To je jedan od krupnih problema posle privatizacije. Vjerujte da će biti strašno veliki problem. Čak će sad PIF-o imati problema velikih. Treba će im veoma dosta stručnih ljudi za upravne odbore koji trebaju da nađu veoma sposobne izvršne direktore ili menadžere. Naime, ukratko, preduzetnik počinje se, znači, sam, dok naraste, kad govorimo o preduzeću malom, dok naraste na jedan nivo i onda stručnjak je oko sebe nađe i on kao menadžer okuplja sve ostalo. S obzirom se radi o privatizaciji jakih, većih kompanija, preduzeća, znači dosadašnji državni, to su već narasla preduzeća sa ogromnim problemima i brojem ljudi. Izvanredno sposobni ljudi treba će onima koji budu vlasnici. Vjerujte da ih je jako malo, jer ja imam često ovako malo sa kolegama kad razgovaram, mnogi me ne razumiju, ja sam imao možda tu sreću ili nesreću u 1995. godine da pohađam najsvježije znanja i saznanja iz svijeta. 2002. godine u Beogradu su dodijeljene diplome i izvršena promocija prve generacije studenta Evropskog centra Univerziteta za mir i razvoj Ujedinjenih nacija. Moram da kažem da je to meni pravo zadovoljstvo što danas promovišemo ovu generaciju naših kandidata koji su uspešno zajedno sa nama savladali sve ono što je predviđeno nastavnim planom od dana magistarski rad i sada su ovdje sa nama. Što se tiče naše škole i naših kandidata, mislim da mogu da kažem da smo relativno rano uočili problem u sestavu, u sadavanju, toliko čitav životnog ciklusa čovjeka i da, rekao bih, sada već učestvujemo u programu koji se zove Razvoj industrije i obrazovanja. U tom smislu su naši kandidati dali svoj određen doprinos i ja sam počašćen što mogu danas da izvršim diplom. Ladies and gentlemen, now we're moving closer to the moment when you will have a handsome balance certificate and an overview. Evo, približili smo se trenutku kada će vam biti uručene vrlo lepo pripremljene diplome, naši sertifikati vaših diploma o poslu magistraturi i magistarskom studiju. Diplome su uručili pored članova Akademskog savjeta izvršnog direktora dr. Negoslava Ostojića, direktora Međunarodne postdiplomske škole profesor dr. Dragutina Zelenovića, predsjednika izvršnog savjeta profesora dr. Norman Skota i predsjednik Akademskog savjeta Evropskog centra za mir i razvoj profesor dr. Siniši Išimura. Imam izuzetno zadovoljstvo i sopstvenu čast da u ime trenutno nas pet on behalf of five of us, five masters of sciences i mnogih naših kolega koji trenutno završavaju i u fazi su završavanja ovih studija as well as our colleagues who are about to graduate soon da se zahvalim prisutnoj gospori to thank to the gentlemen who are here with us Međunarodnoj postdiplomskoj školi za menadžment the postgraduate school international management i našim dragim profesorima koji su nas 4 godine nesebično kljukali sopstvenim znanjem and all the professors who were not selfish in the least who really helped us a great deal and fed us with their knowledge koliko su u tome uspjeli verovatno će naša budućnost pokazati. So our future activities and results will show how successful they were. Thank you very much. VIKOM kompanija je na čelnom mjestu dobila pored dokazanog praktičnog stručnjaka u biznisu i naučno verifikovanog i stručnog top menadžera magistra Vinka Perića. I ja sam u početku sasvim drugčije te profesore iz inostranstva shvatao, međutim kad sam kasnije u praksi to primenuo, znači kod sebe u svojoj kompaniji, idem svi 5-6 direktora, potpuno samostalno rade svoj posao, ja idem samo u razvoj, koordiniram samo stvari, to su ti menadžeri koji u budućnosti će da vrijede i suviše puno po ekonomskoj osnovi, rekao sam već malo pre, to ispod 50.000 maraka ne bi trebala da bude plata, znači, ali rezultati rada. I on će još imati procenat na kraju godine, znači od profita. Profit je glavna stvar kompanija u budućnosti, onoga ko bude kupio, ko bude vlasnik. Kod nas će biti veliki haos u početku, haos frka oko kupovine, jer ipak tamo gdje kontrolni paket ili možda 51% nema, bit će problem i oko ulaganja do kapitalizacije i svega toga. Mislim ćemo u početku kad vi završite taj deo akcije, kad već budu mogle da se prodaju, tad ćemo pretpostavljati imati veliku potražnju, kupovinu, znači prodaju. Iz dva razloga, prvo što ljudima treba novac, pa koliko god da ga dobiju, znači dobro je, a s drugog aspekta, oni koji imaju 10, 20, 30% će težiti da dođu do 51%, jer taj kad dođete do 51%, onda ćete moći da dokapitalizujete u pravom smislu, znači riječi i bit ćete na neki način moći da odlučujete o mnogim stvarima. Iako pravi vlasnik trebalo bi mu da bude interes da ima što više malih dioničara i da ih sasluša šta oni kažu. Jer mali dioničar, možda se on za svojih 1000 maraka bori i suviše dobrim idejama, a on njemu ne znači puno, recimo taj većinski vlasnik, i trebalo bi da ga posluša. U tom je što s dioničarskog društva, u tom je što u zajedništvu. Pa njemački zakon 400 članova o dioničarskom društvu ima, a gdje su naši zakoni? Problem je pravne prirode, druge i tako dalje. Znači, menadžeri će, malo ih ima, ja mislim da moramo slušati seminare predavanja. Hoćemo morati voziti menadžere? Pa ja mislim da će mnoge kompanije voziti, pazite, zašto ne? Ako zaradi on i sebi, i kompaniji, i društvu, i svima, zašto ne? Za početak. Ali mislim da je naš narod pokazan u svijetu kad je otišao da radi, svugdje se snašao, jako dobro, jer skoro je u Beogradu bio kongres naše dijaspore, ljudi su stvarno sposobni, naši ljudi, pogotovo s ovih krajeva, i da treba samo edukacija, ali prava edukacija. Prava edukacija mora biti. Mi smo planirali udruženje kad dođemo do svoje komore, da idemo na svoj fakultet, znači komora ta nova preduzetnička u Republike Srpskoj, da ima svoj fakultet, nešto slično Karićima, sa raznim konsultacijama u inostranstvu i tako dalje, a to su sad planovi za sada, pošto na mnogi koče, evo rekao sam već malo pre, ne možemo s ministrom o toj temi da razgovaramo, kao i o privatizaciji što smo... Pošto smo vrijeme trajanja ove emisije već dobrano do sada prekoračili, znači moram malo da se požurimo, ali ipak evo, ja bih zamolio još odgovore na dva pitanja i vežu se oba dva poljoprivrede. Gledateljka iz srca pita gospodina Đukanovića, kako će se privatizovati državni poljoprivredni sektor? To je, kaže ta gledateljka, za nju posebno interesantno, jer se i ona bavi poljoprivredom, takako privatno. Ali kad se privatizuje i ovaj državni poljoprivredni sektor, gledateljka pita da li će seljaci nakon privatizacije, nakon te privatizacije živjeti bolje? Evo, i odakle da vam pročitam i drugo pitanje, gledalac iz Nove Topole, kako će se privatizovati PIK Mladen Stojanović, da li po radnim jedinicama ili u cijelini? Pa, u suštini, to je jedno te isto pitanje, malo drugačije postavljeno. Ovo je prvo malo šire. Da vam kažem, što se tiče preduzeća u oblasti poljoprivrede, različito, nije isto... PIK Mladen Stojanović i neka mala, neko malo, dobro, zadruge još uvijek i ne idu, to je poseban vid vlasništva, to nije, tu nema državnog kapitala, odnosno ima nešto, mislim to je poseban vid vlasništva, samo ide državni kapital u preduzeću. Ali PIK Mladen Stojanović ide po ovom posebnom privatizacijonom programu i to odluku o privatizaciji donosi vlada. Mi smo neki dan, direkcija objavila predtender. To je u suštini, to je bilo radi toga malo radi ispitivanja tržišta, da se vidi malo kako će tržište na to sve reagovati. Program je radila jedna strana konsultantska kuća, GTC njemačka, jedna od nominovanih stranih konsultantskih kuća, eminentna kuća, mislim, nema govora. I sad, eto, taj pretender je išao konačnu odluku. Još uvijek nismo dobili od vlade, znači neću da prejudiciram kako će to izgledati. Znači treba prvo da donesi vlada odluku, pa ćemo mi onda vidjeti kako treba da izgleda tender i kako će se privatizovati, da li segmentarno, da li u cijelosti. Da, dobro, hvala. Evo, moramo zaista da završimo ovu emisiju, ali ja bih vas ipak želio da upitam da li smo nešto možda značajno propustili, da se nismo dotaknuli. Gospodine Todorović, evo, o vama se radi. Državna preduzeća se privatizuju. Mislim, o vama to sam, naravno, mislio figurativno. Da, pa sigurno da je bilo suviše malo vremena da bi obuhvatili i ono najglavnija pitanja. Pitanje je koliko smo i mi mogli markirati ovdje, jer to je zaista suptilna materija. Međutim, i to pitanje koje je ovdje spominjeno, to nekam bude dozvoljeno, mada malo ispada iz teksta, a koje je gospodin Đukanović spomenuo ovdje, a to je da zakon zabranjuje prodaju, otuđivanje imovine do čina privatizacije. Jedan primjer, a ima ih puno, osnovno sredstvo, recimo putničko vozilo, koje je dotrajalo, koje više nije za upotrebu, kupi se novo putničko vozilo, dakle, firma stekne uslove da kupi novo za svoje pare. Ono staro stoji i propada umjesto da se onog momenta kada je otpisano moglo da proda za neku vrijednost. Radi toga zakona. Evo možda egzemplaran ovako primjer, ali je karakterističan. A ima ih jako mnogo, baš kad se tiče opreme i sredstava. To je recimo jedna tema koja, zato što taj proces od donošenja zakona pa do završetka privatizacije jako mnogo traje, tako da sredstvo se može i zaamortizovati za to vrijeme. I naravno niz drugih pitanja ima, ali evo ja sam ovo želim da postavim gospodinu Đukanoviću ovdje ako može kratko da odgovorim. Da, nismo smjeli činiti presedana i nije da ne bi otišlo u drugu krajinu, zaista samo je to i jedan jedini razlog. Inače, presedani uopšte nisu dobri, to bi onda baš, dobro ste rekli, otišlo u drugu krajnost. Dobro. Evo, sa ovim odgovorom gospodina Đukanovića i ovom primjedbom gospodina Todorovića, poštovani gledalci, završavamo prvu emisiju televizije VIKOM pod nazivom Tranzicija. Kao što sam u najavi emisije rekao, ova emisija će biti stalna i nastojat ćemo da je organizujemo što češće na ovakve i slične teme, dakle na temu tranzicije. Gostima u studiju se najljepše zahvaljujem na razgovoru, a vama, poštovani gledalci, na pažnji. Doviđenja do sljedeće emisije.